Drage sedmašice i sedmaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. Danas ćemo govoriti o atributnim rečenicama, što znači da ćete nakon odgledanog ovog filmića prepoznavati atributne rečenice. Razumijet ćete njihovo značenje, te ćete izricati atribut atributnom surečenicom. Pa, krenimo redom. Atributna rečenica je vrsta zavisno složene rečenice. Znamo već, zavisno složene rečenice su složene rečenice jer imaju dva ili više predikata. Jedna od surečenica je glavna, a druga je zavisna. A zavisna surečenica uvrštava se na mjesto neke službe riječi. Budući govorimo o atributnim rečenicama, prisjetit ćemo se danas i atributa. Atribut je dodatak imenici. Odgovara na pitanje kakav, koji, čiji, kolik u sva tri roda i u oba broja. Atribut može biti i pridjevni i to ako je izrečen pridjevom, zamjenicom ili brojem. Evo primjera. Djeca se igraju kakvom loptom? Šarenom loptom. Atribut može biti i imenski i to ako je izrečen imenicom, s kojim se ne slaže u rodu, broju i padežu s onom na koju se odnosi, već je u genitivu ili pak s prijedlogom. Ovdje dajem oba primjera. Slušam pjev ptica te jedem kolač od voća. Zaključit ćemo. Atributna rečenica je zavisna surečenica koja se prema glavnoj odnosi kao atribut, odnosno pobliže određuje imenicu koja je na kraju glavne surečenice. Odgovara na pitanja koje su ujedno i za atribut, kakav, koji, čiji, a i vezničke su riječi jednake, kakav, koji, čiji. Pokušamo sada odrediti rečenicu po sastavu. Sjetimo se. U nastavi koristimo računala koja obožavamo. Prvo trebamo pronaći predikate. Koristimo i obožavamo. Nakon toga treba pronaći veznike. Ovdje je veznik koja. Zatim određujemo glavnu i zavisnu surečenicu. Zavisna surečenica je ona koja ima veznik, odnosno vezničku riječ. Nakon toga postavljamo pitanje na glavnu surečenicu. U nastavi koristimo računala. Koja računala? Ona računala koja obožavamo, pa određujemo vrstu ove rečenice kao atributne. Pišemo li zarez u atributnim rečenicama? Da, ali samo kada je atributna rečenica umetnuta, kao u ovome primjeru. Kolači koji su bili odlični nestali su u trenu. Predikati su bili odlični i nestali su. Glavna je surečenica kolači su nestali u trenu, a zavisna koji su bili odlični. Idemo sada na nekoliko primjera. Kao i uvijek daću vam rečenice, a potom i rješenje. Prvo, zaustavite filmić i pokušajte sami riješiti ove rečenice. A one glase: nosimo maske koje su lijepe, u izlogu je bicikl kakav oduvijek želim, nosim tenisice čije se boje mogu mijenjati. Bilo bi to zbilja krasno. A evo nam sada i rješenja. Nosimo i su lijepe su predikati. Maske je imenica, a surečenica koja pobliže određuje tu imenicu je koje su lijepe. Zato je ova surečenica atributna. U izlogu je bicikl kakav oduvijek želim. I opet se na kraju glavne surečenice pojavljuje imenica, a zavisna surečenica je određenje te imenice. I još jedna. Predikati su nosim i se mogu mijenjati. Tenisice su imenica koja stoji na kraju glavne surečenice, a zavisna surečenica odgovara na pitanje nosim tenisice. Kakve tenisice? Onakve čije se boje mogu mijenjati. Želimo li od složenih sačiniti jednostavne rečenice? Evo kako ćemo činiti. Dakle, zadatak je
Od složenih rečenica načini jednostavne, tako da atributnu surečenicu zamijeniš atributom. Evo primjera. Ušla sam u prodavaonicu koja mi je omiljena. Naravno da prvo moramo pronaći predikate, ali i ne samo to, moramo pronaći i atributnu surečenicu kako bismo je mogli zamijeniti atributom. Ovdje je atributna surečenica koja mi je omiljena. Nakon toga predikat, odnosno glagol, u atributnim rečenicama zamijenimo pridjevom, odnosno atributom. Ušla sam u omiljenu prodavaonicu.